that maybe another way of watching. Nije samo pitanje što možemo očekivati. Mislim da je ključno pitanje kad možemo očekivati. Mislim da su ovo slučajevi koji, to kažem kao odvjetnica na temelju nekakvog svog višegodišnjeg iskustva, pa nisu tako činjenično složeni. I mislim da, unatoč tome što su neki od dokaza očito kompromitirani ili nestali, još uvijek je dovoljno drugih i dokaza i elemenata da se tu kazneni postupak promptno dovrši. E sad kada? Mislim da će stanje u pravosuđu biti bitno drugačije ukoliko dođe do smjene vlasti. I zato sam rekla da je jedan od ključnih trenutaka u kojima će Hrvatska odlučivati o svojoj sudbini taj da kažemo, pa dobro, što nama zapravo tijela u sustavu rade? Ali sva tijela, sva redom, počevši od Hrvatskog sabora, pa do saborskog antikorupcijskog vijeća, a onda državno odvjetničkog vijeća, državno sudbenog vijeća, pa USKOK-a, DORH-a, povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa. Praktički nema državne institucije koju iznutra nije potrebno presložiti. Pod time mislim da im trebaju drugačije ovlasti, da im treba drugačiji sustav unutarnje kontrole i nadzora, zatim vanjske kontrole i nadzora, i jasno zacrtanih očekivanja koje, eto, ako netko nije ispunio, znači da ima krivog čelnika. Ako je problem u zakonu, onda treba vidjeti je li taj čelnik predložio što u zakonu treba mijenjati i je li Hrvatski sabor kao nadležno tijelo reagirao. Dakle, to bi značilo da imamo državu, ovog trena takve države jednostavno nema.